A što se tiče te odluke, to je zapravo komedija. Dakle, Peđa Grbin je uspio taj SDP pretvoriti u jedno veliko ništa, čak, da čak jedan smiješni mali Možemo ne želi sa Peđom Grbinom. Ali ovo je zapravo jedno veliko poniženje. Ja da sam danas Peđa, ja ne bi izlazio iz kuće jedno mjesec dana. Dakle, Možemo par dana prije njega njemu da košaricu. A što je najbolja stvar, njima Peđa cijelo vrijeme drži ljestve, jeli, u Zagrebačkoj skupštini, onako fino, pokorno, a ovi ga prevare na jedan majestralan način. Dakle, ovo je vrh.